SDP raskolio zbog jednog od četvorice, nego SDP se raskolio zbog neracionalnih i loših poteza predsjednika stranke i par suflera koji ga guraju na poteze koji su neracionalni, nelogični i koji nemaju cilj. Jedini cilj tih poteza je raskol SDP-a. Na tome nisu krivi ni četvorica, ni 14 kolegica i kolega, nego predsjednik stranke koji je od početka krenuo u tom smjeru. Ono što ja sam, šta je za očekivati, to ćemo vidjeti. Ono što je bitno da razrastemo od jučer, nisu kolege glasale odbor. Kolege su se izuzele od glasanja. Jer glavni odbor je donio zaključak da četvorica članova ne mogu biti u klubu. I predsjednik stranke je dao pred saborske zastupnike da preispituju odluku više tijela. Ne može klub zastupnika na neki način glasat pod odlukama glavnog odbora koji su konačni. Znači, predsjednik stranke je dobio zaključak da provede zaključak glavnog odbora, a ne da stavi na glasanje tko se protivi zaključku glavnog odbora. Prije svega, mi moramo izaći iz ove situacije, jer mi smo došli u sabor da bi se tu ponašali po blatu i da bi zakupirali javnost, hoće li se klub raskoliti neće. Mi ćemo se nastaviti baviti politikama koje smo isproducirali i odnosno smo vodili u stranu u naš središnji savjet i prezentirati je građankama i građanima u smjeru što ćemo raditi, da se poboljšamo njihovo stanje i njihov život. A što će biti drugo, to je, ćete pitati Peđu Grbina, čarobnjaka.